30 učenika od 1. do 5. razreda osnovne škole Magla i područne škole Fojnica danas je posjetilo Maglijsku biblioteku. Iako je Magla udaljen svega 5 km, mnogi su ovdje došli prvi put i po svemu sudeći bilo im je lijepo. Mi smo došli u biblioteku. Što? Da čitamo knjige. Da radite još? I da radimo čestitke za svoju obitelj. Lijepo. Što si ti napravio? Napravio sam čestitku. Kako? Nutra je lijepi Snješko i napisao sam za babu. Tako. Je lijepo bilo? Pa ispričaj kako. Kako je bilo? Bilo je lijepo, fino smo putovali, išli smo u autobusu, nismo se gurali, nismo se derali i svi smo bili dobri. A u biblioteci? Svi smo isto čitali knjige, gledali. Iz Fojnice sam pored Maglaja, na grad. Evo ovog dana smo mi učenici iz od škole Fra Grga Martić posjetili knjižnicu iz Maglaja. Sigurno nam je to prvi put. Evo sad malo smo obilazili ovdje izlog s knjigama i onda smo imali radionicu gdje smo pravili čestitke. Šta si ti, molim te, napravio? Kakvu čestitku? Napravio sam čestitku, s burom. Što pišu? Dragi roditelji, od sveg srca vam želim sretan Božić, želim vam svo zdravlje i sreću. Neka vas Bog blagoslovi i čuva, piše vaš sin Julijan Tjepić. Posjetom biblioteci bili su zadovoljni i učenici i njihovi nastavnici. Pa osnovni cilj da dovedemo učenike je bio u stvari posjet kulturnoj ustanovi u koju djeca sve ređe i ređe posjećuju i idu, znači da promoviramo čitanje, da djeca se što više budu načitana, da steknu ljubav prema čitanju. Zatim da se druže, jer naša škola, znate već imamo učenike dvije škole pod jednim krovom. Njima je to uvijek zadovoljstvo, sretni su kada izađu iz klupa i kada mogu vidjeti nešto novo. Osim što su djeca posjetila prostorije biblioteke sa knjigama, naši domaćini su nam pripremili i jednu kreativnu radionicu. Dakle, radi se o izradi čestitki povodom nastupajućih praznika za članove njihovih porodica, za njihove prijatelje i koga još djeca voli, zna se. Lijepo je gledati kako se malšani vesele kad su ovako zajedno, kad nešto radi. Da, naravno. Na kraju krajeva moj posao i moja misija u mom poslu jeste da djecu učinim sretnom, zadovoljnom i da ih što više naučim. Naročito da se snalazi sa tim kreativnim radovima, dakle da budu kreativni i na kraju što im može pomoći da budu uspješni u svom životu. Zaposlenici opće biblioteke bili su dobri domaćini. Djeca su znači iz područne škole Fojnica, to je njihova prva posjeta našoj ustanovi. Prvo smo ih proveli kroz dječje odjeljenje kako bi upoznali se sa bibliotekom, sa knjigama. Potom, s obzirom da nam se bližu novogodišnji praznici, radili smo radionicu u skladu znači sa tim praznicima, izrađivali smo čestitke. Uglavnom zadovoljni. Djeca su zadovoljna. Čula sam da ste i pitali i učenike da su dali izjave. Mislim da će oni najbolje reći jesu zadovoljni ili nisu.